Lijep pozdrav svima! U današnjem videu ću vam pokazati kako da namjestite bilo koji napon koji želite na nekom transformatoru. Naravno, ako izvedba samog transformatora to dopušta. Evo ga, ja imam ovdje jedan trafo koji napon od 230 V ruši na 24 V. I sad se evo postavlja pitanje da li je ikako moguće, na primjer, ovaj elektromotor od 12 V napojiti s ovim transformatorom koji daje na izlazu 24 V. I odgovor je naravno moguće i čak možete namjestiti napon koji god vi želite. Evo ja sam tu izvukao 12 V, idem taj napon ispraviti u istosmjerni. I evo vidite, motor radi. I evo ja sam si tu namjestio namjerno ove napone koji su najčešći. Dakle imam tu 5 V, 9 V i tako dalje. I evo ga, nakon ovog videa bi trebalo svima vama biti jasno kako nešto ovakvo napraviti. Evo dakle, kao što sam već spomenuo, dakle između ove željezne jezgre i ovog tog mjesta gdje su namoti, ima dovoljno mjesta da se stavi žica od 1,5 kvadrata i da se namota onaj namot sa onoliko zavoja koliko meni treba, da bi postigao neki napon koji želim. I sad, ono što je jako bitno je ovaj presjek kabela. Znači, evo ja imam sad presjek od 1,5 kvadrat. I siguran sam da će mi to biti dovoljno za one potrebe, odnosno ona trošila koja ja mislim napajati, bez da se žica grije ili nešto naravno slično. Znači ne želimo da se žica grije, da žica bude u opterećenju i inače presjek ovisi koliko će vam i mjesta trebati za taj namot, jer tu sad na primjer kad bi išao sa 2,5 kvadrata, sa istim brojem zavoja ko sa 1,5 bi trebalo ovdje biti još više mjesta, tako da eto vidite da ste ograničeni sa samim transformatorom. A sad, kako to napraviti? Prvo moramo postaviti parametre. Budete poslije vidjeli na šta točno mislim, jer teško mi je to ovako objasniti. Samo radite što ja radim. Dakle, prvo ja ću namotati oko ovog transformatora 6 zavoja. Evo namotao sam 6 zavoja i sad mjerim napon na početku i na kraju ovog namota. I evo pogledajte što se dešava ako uključim moj transformator na napon. Evo pogledajte, dobio sam napon od 4,37 V. Evo, znači, zar nije zanimljivo? A sad, zašto se ovo dešava? Pa dakle, primarni namot koji se nalazi ovdje unutra, dakle, to imamo primarni namotaj i sekundarni namotaj, dakle evo, on je unutra, on se ovdje ne vidi. Taj primarni namot stvara promjenjivo magnetsko polje. I to promjenjivo magnetsko polje vam ide ovako i zatvara se kroz ovu željeznu jezgru. Znači, to magnetsko polje ovako ide i naravno promjenjivo je. I sad, ovaj namot kojeg sam ja namotao se također nalazi u tom promjenjivom magnetskom polju, pa se po zakonu EMI naravno mora i u njemu inducirati neki napon koji evo sad ovdje mjerimo. I dakle ovo nam također može biti izvor. Evo pogledajte, namot se može i ovako namotati, dakle ovdje sam stavio isto 6 zavoja i evo očito je da je napon 2 puta manji, to je zato što se magnetski tok, ako je jezgra full simetrična, dijeli točno na pola, dakle pola magnetskog toka vam prolazi tuda, i pola magnetskog toka vam prolazi tuda i onda se taj magnetski tok ovdje zbraja i ovdje je maksimalan. Znači ovdje ide magnetski tok Fi, ovdje ide Fi pola i ovdje ide Fi pola. I to je razlog zašto je tu uz isti broj zavoja napon 2 puta manji, zato što je magnetski tok pao 2 puta. I sad, zašto smo sve ovo morali raditi? To smo radili kako bi mogli doći do nekih parametara, odnosno podataka, kako bi mogli izračunati koliko zavoja moramo namotati da bi postigli neki napon, bilo koji napon koji mi želimo. Pa evo ovako, znači ovo vam je duži način i ovdje imate kraći način budem objasnio jer nemam vremena da sve objašnjavam. Dakle, napon koji želimo postići. Evo ja sam tu stavio da mi ovaj transformator točno na izlazu daje 14 V. Tih 14 V podijelimo sa ovih 4,35 kojih smo malo primjerili i dobijemo njihov omjer, to je 3,218. I tih 3,218 moramo pomnožiti sa brojem zavoja koji smo namotali. Dakle, evo, to je ovo što ste malo previdjeli. Dakle, tu kad smo namotali 6 zavoja i tih 6 zavoja nam je dalo ukupno napon od 4,52 V. I onda nam ovaj proračun kaže da ako želim da mi ovaj transformator na izlazu daje točno 14 V, da moram namotati 19 i još 1/3 zavoja. Evo ga, namotao sam 19 namota, odnosno 19 i 1/3. Pa evo da vidite sad koliki je napon, evo pogledajte. Evo ga pogledajte, napon je točno 14 V. Tako da evo vidite da smo dobro izračunali. Znači mi smo točno 14 V izračunali i točno 14 V dobili. Evo ga, sad kad smo to naučili možemo lagano dalje. Sad sljedeći korak je, pošto svaki transformator daje na svojem izlazu izmjenični napon, a mi naravno trebamo istosmjerni, morat ćemo taj izmjenični napon ispraviti.
I za to ćemo naravno koristiti Grecov spoj. Evo vidite, znači Grecov spoj i obavezno mora u paralelu biti s njim spojen kondenzator velikog kapaciteta. Zašto? To sad neću objašnjavati, ali snimio sam bio video na točno tu temu, stavit ću vam gore desno da pogledate, ali evo to je jako bitno i korake nemojte preskakati. Znači, koristite Grecov spoj, evo vidite tu broj ako želite naručiti točno ovakav. Znači bitno je da koristite Grecov spoj koji je u cijelom kućištu, znači takav Grecov spoj vam je puno bolji nego da imate onako 4 diode koje sam ja bio objašnjavao u nekom od svojih prethodnih videa. Znači zapravo su u ovom tu kućištu unutra već smještene te 4 diode, pa onda idemo ovo spojiti ovdje i vidjeti što dobivamo. Evo ga, montirao sam sve ovo, idemo sada izmjeriti napone. Dakle, napon na ulazu Grecovog spoja, odnosno napon kojeg smo malo prije mjerili, iznosi oko 14 V, kao što smo malo prije i vidjeli. A napon na izlazu iz Grecovog spoja, onaj napon koji nama treba, istosmjerni napon, iznosi oko 19 V. I da, naravno, ako bi sad tu htio na ovo priključiti neko trošilo koje radi na naponu od 12 V, naravno da bi 19 V za njega bilo previše. Međutim, sad ćemo evo točno to napraviti pa da vidite šta se onda dešava i da objasnimo zašto se to dešava. Evo sad ćemo napojiti ovaj elektromotor od 12 V. Ovaj instrument će nam mjeriti napon na elektromotoru, da će nam ovaj instrument mjeriti struju kroz taj elektromotor. I evo vidite, opet je napon 18.75 V, malo slično kakav je bio i malo prije. Međutim, pogledajte evo instrumente i pogledajte šta se dešava kad napojimo elektromotor. Evo vidjeli ste, kad napojimo elektromotor, napon padne na 14 V, a struja bude oko 2,5 A, 14 V je sasvim ok. Evo, nemojte da vas ti naponi bune, nego evo vidite, sad se ponovno napon podigao kao što je bio i malo prije nego što sam napojio elektromotor. To je zato što se kondenzator napuni onako skroz do kraja i onda kad mu se trošilo priključi, onda se taj kondenzator krene puniti i prazniti, odnosno nabijati i izbijati i nikad se onda ne može napuniti na taj napon na koji se napuni sad trenutno dok trošilo nije spojeno. Evo ga, pogledajte još nešto. Dakle, vidjeli ste da se treba malo poigrati sa naponima i namjestiti malo te napone. I pogledajte sad ovo, znači rekli smo da između ova dva imamo 14 V. Vama niko ne brani da uzmete napon, na primjer, od ovog kraja i tu sam ja prelemio drugi namot, odnosno ovo sve zapravo čini jedan namot, međutim ja sam tu bio nadodao onu žicu ako se sjećate. Vama niko ne brani da i tu izmjerite napon i evo imate i tu neki napon i taj napon također možete iskoristiti, vama to niko ne brani. I također možete i od gore uzeti napon između ova dva i evo i od tu možete 10 V uzeti. Evo kad se sve posloži to nekako ovako izgleda, pa evo onda imamo 5 V, 9 V, 12 V i 24 V. I evo ga, doslovno smo napravili 4 izvora i izabrali smo napon koji mi želimo. Tu smo naravno mogli bilo koji napon drugi izabrati, samo bi ubacili jel u formulu i namotali koliko treba. Evo, imajte samo na umu da se, kad bi koristili ova 4 izvora, da bi se sve snage od sva 4 izvora naravno zbrajale, logično. I evo ga, obratite pažnju, znači ovaj moj transformator ima oko 630 V A, tako da evo kad se sve ove snage zbroje, gledajte da ne prekoračujete tu snagu koja piše na transformatoru. Tako da eto, to bi bilo to od ovog videa i ja se nadam da smo nešto novo naučili i da je nekome pomoglo. Ako imate bilo kakva pitanja, slobodno napišite u komentare, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!